Proizvođači prema ministrovim najavama poticaje za jesensku sjetvu iz 2010. dobiti tek u siječnju sljedeće godine, što znači da će 3 godine čekati svoje potpore, što će ih učiniti još manje konkurentnima. S ovom izjavom ministar Petar Čobanković želi ucijeniti naše seljake da u tijeku izborne kampanje vrlo jasno progovara da ako ne budete glasovali za HDZ, nećete dobiti te poticaje. 450 milijuna kuna potpora ne smiju biti sredstvo prisile nad seljacima i zato poticaji moraju biti isplaćeni prije izbora, kaže Kraljičak. Također doveo je pitanje mogućnost legalizacije 150 tisuća objekata za poljoprivrednu proizvodnju, čiji je početak ministar najavio za rujan. Ono što je sporno i što ministar obećavajući seljačkim udrugama da će napraviti legalizaciju, mislim da u ovome trenutku ministar laže, da ministar iznosi neistine i da on po važećem zakonu ne može legalizirati poljoprivredne objekte. Jer zakon je to koji pogoduje legalizaciji apartmana i vila, dok je hrvatsko selo, kaže Kraljičak, opet ostalo bez rješenja. HDSSB-ov je prijedlog bio da se, kao i 68. takvi objekti proglase legalnima, kako bi se u njima mogla nastaviti proizvodnja i u Europskoj uniji. Kraljičak je podsjetio da su za Čobankovićeva mandata uništeni proizvođači mlijeka, kojih je 33 tisuće manje nego prije 5 godina. Nestalo je 80 tisuća svinjogojaca, uništena je primarna poljoprivredna proizvodnja te omogućen uvoz 14 milijardi kuna poljoprivredno-prehrambenih proizvoda godišnje. Podsjetivši na slučaj Đakovština, Kraljičak je upitao: da li se robne rezerve Hrvatske i danas nalaze u silosima koji nisu licencirani? Ako je to istina, onda očekujemo da ministar Petar Čobanković podnese i ostavku. Zatražio je da hitno zaživi zakon o skladišnici koji poljoprivrednim proizvođačima osigurava ravnopravnost na tržištu. Kraljičak je za kraj rekao kako je Čobanković u početku bio možda simpatičan, ali se onda počeo služiti lažima, postao je bahat, nazivao seljake maloumnima, da bi postao i nasilan, prijeteći vođama seljačkih udruga. Sve to dokaz, zaključuje Kraljičak, da ni ministar ni njegovo ministarstvo nemaju rješenje za probleme u poljoprivredi.